Noć knjige u više od 180 gradova. 24. dani hrvatskog filma. 6-dnevni festival radosne kulture u Virovitici. Noć knjige, najdulja noć kulture u Hrvatskoj, ispunila je čak 400 institucija u više od 180 gradova. Ipak knjizi u posjet došli su oni koji inače čitaju, a takvih je nažalost sve manje. Istraživanja pokazuju da polovina stanovništva ne pročita ni jednu knjigu godišnje. Ja bi to pojednostavnio. Pola Hrvatske čita, pola Hrvatske ne čita. I mi sad naravno uvijek imamo taj problem sa onom polovicom koja ne čita, pogotovo što jedan veliki broj njih kaže da je knjiga ne zanima i čitanje ni na koji način. To je zbog toga što jedan čovjek može pročitati samo ograničenu količinu knjiga. Vi, na primjer, tokom cijelog svog života, da čitate svaki dan svog života 8 sati, pročitate nekih 7000 knjiga. Prema tome, mislim, o čem govorimo? 80% stanovništva nije kupilo ni jednu knjigu u posljednjem tromjesečju. To znači da su nam i pisci na izdisaju. Nama, piscima, ne može biti dobro u državi u kojoj nije dobro jednoj običnoj radnici, jednom konobaru, novinarki, bilo kojoj profesiji. Dakle, svi smo mi simptom zapravo iste bolesti. Spas bi mogla donijeti nacionalna strategija poticanja čitanja koju je pokrenulo Ministarstvo kulture. Noć knjige bar nakratko promijeni tu nimalo idiličnu sliku. Veselo je bilo i u Šibeniku. Mi baka kad idem spava čita knjige i to volim. Zato što smo i zabavne. U Bjelovaru naš veliki književnik upozorava na važnost pristupa najmlađima. Ono što je važno to je da ne otjeramo mlade ljude od knjige. Dakle, da im ne dajemo knjige u ruke prerano, neke knjige koje su im preteške. Uz obilježavanje Svjetskog dana knjige i autorskih prava ostaje nam samo želja da knjiga i ubuduće bude na svojem zasluženom mjestu čuvarice znanja i mosta prema drugim svjetovima. Glumci Filip Šovagović i Goran Navojec najprije su svirkom, a zatim i svojim filmskim uracima otvorili 24. dane hrvatskog filma. Ovogodišnja prva nagrada Zlatni Oktavijan za životno djelo otišla je u ruke hrvatskom umjetniku Željku Senečiću. Ta nagrada koju sam ja dobio je u stvari Berković sa Rondom gdje sam ja bio scenograf. Dobio je Babaja sa Brezom gdje sam ja bio i kostimograf i scenograf. Dobio je Golik gdje sam ja bio u Tko pjeva zlone misli gdje sam bio scenograf. U kinu Europa počeo je i natjecateljski program, i to animiranim filmom Život s Hermanom Herotom, o štakuru Pankeru i njegovoj umiljatoj malograđanskoj mački. Nije film o meni i mom dečku, ali inspiraciju mi je dao jedan par, Panker i njegova djevojka koja je bila čistunka iz dobrostojeće obitelji. Zapravo je to univerzalna priča o svima nama. Kratkometražnim igranim prvencem predstavio se i naš kritičar Arsen Oremović. Horvatovi su socijalna bajka nastala prema priči Ante Tomića. To je priča koja je nastala prije 20 godina, ali mislim da je danas aktualnija možda nego u to vrijeme kad je on napisao, a tiče se sve većeg broja Hrvata. Konkurencija više ne ide po filmskim rodovima kako je bilo prijašnjih godina, dakle eksperimentalni, igrani i dokumentarni, nego smo filmove grupirali prema temi. Do 26. travnja natjecateljski program festivala donosi 144 naslova. Dok se u kinu Tuškanac u 11 popratnih programa na velikom platnu može pogledati mnogo toga. Od nogometa do erotike. U Mostaru je otvorena kulturna manifestacija Mostarsko proljeće koju 17. godinu zaredom priređuje Matica Hrvatska. Početak je označen izložbom 95 neprocjenjivih umjetnina iz bogatog fundusa od 4000 dijela Franjevačke galerije iz Širokog Brijega. Manifestacija Mostaru daje poseban atribut. Vrijedan i raznolik njezin sadržaj, njezino društveno značenje i međunarodna razina pravo su obogaćenje i višestruk poticaj da kroz kulturno-umjetnička događanja i prijateljske susrete porasta optimizam. Među izloženim dijelima posebnu pozornost privukle su slike Žena Delacroix i Salvadora Dalija. Ovo je zbirka najvećih imena 20. stoljeća koji su u našoj umjetnosti djelovali. Predsjednica Matice Hrvatske Mostar Ljerka Ostojić predala je zlatnu povelju Vjekoslav Šute i dugogodišnjem intendantu Dubrovačkih ljetnih igara. Velika je povlastica kad nad modro zelenim vrtlozima Neretve vam omoguće, a jeste mi to darovali, da se osjećate doma.
Matičino Mostarsko proljeće popunjeno izložbama, predstavama i koncertima potrajat će do 3. lipnja. U Virovitici se održava 6-dnevni festival radosne kulture popularnog naziva Frka. Zamišljen je kao neovisni projekt u kulturi s namjerom obogaćivanja kulturnog života grada Virovitice. Na nekoliko lokacija posjetiteljima predstavlja glazbene, književne, kazališne, likovne i filmske sadržaje. Sam festival je prilično jeftina produkcija jer nemamo nekakve velike događaje koji bi zahtijevali puno tehnike, tako smo i birali, a osim toga naši predavači većinom dolaze besplatno. Mnogi su od njih izjavili jednostavno da su sretni da mogu negdje o tim stvarima govoriti i da mogu negdje naći puno publike, prave publike koja razumije što oni žele ponuditi. Tako je virovitičkoj publici predstavljena knjiga pod naslovom Nova europska drama ili velika obmana, kazališne kritičarke Sanje Nikčević, koja otvoreno piše o nametanju trendova u današnjem europskom kazalištu. Kazalište, osim u glavnoj struji, postoji na rubovima. Na tim rubovima se čuvaju neke stvari kojih nema u glavnoj struji. Dakle, kad kažem rubovi, onda mislim na amatersko kazalište koje godišnje proizvede u Hrvatskoj 170 predstava. U sklopu festivala predstavljena je izložba Benediktinci i stvaranje europske kulture, koja prikazuje djela i razvojni put kojima se njihovo djelovanje i iskustvo proširilo izvan samostatskih zidina na cjelokupno društvo. Virovitička frka traje do nedjelje, a ulaz na sve događaje je besplatan.